Naš dom je uistinu aktivan, svi, mnogi evo, stanovnici znaju o tome puno više, od umirovljenika, različitih tribina, druženja, radionica, besplatnih, vježbanja za žene, koristi se uistinu tijekom cijele godine, vjerujte mi, pa skoro oko 500 sati imaju mjesečno korisnika ovdje. Dom je uistinu potreban, iako je u lošem stanju. Dom je iz 80-ih, marlesica, pa sa time kao montažna, već je trošna, zidovi ne valjaju, pod ne valja, grijanje je staro, plin, voda, struja, uistinu je u lošem stanju, te kada bi se išlo u obnovu, to bi bilo preskupo, zapravo dvostruko skupo. Ako bi se rušilo, samim time možda je bolje negdje drugdje graditi nego rušiti pa graditi. Prostor, iako se sruši i ako se uredi, mikrolokacija je, kao što svi znate, u ovom naselju uistinu neadekvatna. Mi želimo vrtić i treba nam, jer imamo dosta neupisane djece, no ne ovdje gdje je lokacija uistinu opasna, opasna po život za našu djecu. Da ne bi bilo da mi ovdje samo prosvjedujemo protiv nečega, da se u biti bunimo, jel, samo da mi nešto nećemo, mi smo napravili ono što bi grad trebao raditi, pronašli smo lokacije gdje grad u Brezju sutra može krenuti graditi vrtić i gdje će ga svi dočekati objeručke. Najpogodnija lokacija jest ona gdje je do 2025. godine trebao već biti završen vrtić, a to je lokacija u naselju Delec. Ta zona i je prema GUP-u zona namijenjena za gradnju škole ili vrtića, te postoji dovoljno velika čestica, znatno veća od ove, na koja je 1/1 vlasništvo grada Zagreba. I takva gradnja bi bila znatno jeftinija od same prenamjene ovog doma. Uz tu lokaciju mi smo pronašli još 3 sporedne, kogod želi može doći uzeti od mene ove papire i pogledati u biti te lokacije. Tako da mi smo od prvog dana pozivali i gradonačelnika Tomaševića i dogradonačelnicu Dolenc da dođu s nama, da razgovaraju. Mi ćemo im doslovno iznaći rješenja, mi ćemo im pomoći, pružit ćemo im ruku, ali nismo naišli na nikakav sluh, nego oni tvrdoglavo guraju ovu svoju katastrofalnu ideju da dom i poštu prenamjene u vrtić. Mislim da apsolutno nitko u Brezju ih ne podržava u tome i ne znam zašto oni i dalje na tome inzistiraju. Ovo što danas pokušava učiniti gradska vlast, a to je prenamjena ovog društvenog doma u dječji vrtić, je zapravo otimačina društvenog doma od ljudi koji su svojim prilozima izgradili ovaj dom i koji kreiraju svoj život između ostalog i u ovom domu. Vi ovdje imate i poštu koja itekako olakšava svakodnevni život ljudima koji su vezani isključivo uz ovaj kvart, jer ne trebate ići daleko. Sesvete imaju prostorni potencijal, a i Brestje ima prostorni potencijal za izgradnju dječjeg vrtića na mjestu koje bi u potpunosti zadovoljilo sve suvremene standarde, od prostora za djecu, vanjskih prostora za igru, prilaska i dolaska. Možete zamisliti što bi se ovdje dogodilo ako ovdje nastane novi dječji vrtić i kakav bi to prometni kaos nastao u jutarnjim satima kad bi roditelji dovozili svoju djecu u vrtić. Praktički bi se blokirala ova cesta koja je zapravo glavna cesta iz ovog naselja prema glavnoj prometnici, prema gradu Zagrebu. Ovaj pokušaj pokazuje dvije stvari. Jedna je koliko aktualna gradska vlast radi ono što je obećala. A ova vlast je pobijedila na izborima zato jer je između ostalog obećala građanima grada Zagreba da će o svojim lokalnim problemima odlučivati sami i da će predlagati rješenja koje će oni usvajati. O novom i starom Brestu, o problemima novog i starog Brestja
ne zna nitko više i bolje nego vi. Odgovorna gradska vlast bi došla među vas i s vama bi razgovarala, osluhnula bi vaše probleme i dobro proučila prijedloge rješenja koje nudite. Nažalost, ova gradska vlast je postala autistična. Oni su zatvoreni u gradskom poglavarstvu i donose odluke koje možda na papiru imaju smisla, ali u svakodnevnom životu su potpuno nelogične i protivne su interesima građana grada Zagreba, pa tako i ova odluka o prenamjeni ovog društvenog doma u vrtić je nešto što ni u kojem pogledu ne ide u prilog poboljšanja života u Brestu.